U šest mjeseci ove godine u Rijeci je ostvareno 14% više dolazaka gostiju s povećanjem noćenja od 26% u odnosu na isto razdoblje lani. Strani su turisti ostvarili povećanje od 17%, a domaći pojačali za 9%. Turisti dolaze od svukud, vjerovali ili ne. Najčešći upiti su vezani uz znamenitosti samog grada, također prijevoz do plaža, do otoka. To su nekako najčešći upiti. Statistika kaže da najviše noćenja ostvaruju turisti od dobi od 19 do 30 godina, dakle mladi, iako ih ima svih dobnih skupina. Rijeku između ostalih najčešće posjećuju Nijemci, Britanci, Francuzi, Amerikanci te Talijani. Talijani uvijek znaju što žele, tako da oni dođu sa točno konkretnim pitanjima i s njima je nekako najlakše znati di ste, šta ste i šta im treba uopće objasniti. Francuzi su malo izgubljeni. Uglavnom, s jezikom, općenito s pitanjima. Englezi isto otprilike znaju šta žele. Što se tiče smještajnih objekata, najviše noćenja ostvaruje se u hotelskom smještaju, i to 55%. Slijede hosteli sa 21%, privatni smještaj s 20%, te kampovi i prenoćišta s ostvarenih 2% noćenja. U našoj potrazi za turistima susreli smo mlade ljude iz Grčke, Španjolske, Ukrajine i Francuske koji su u Rijeku došli povodom projekta Discover Kvarner koji provodi studentska organizacija AIZEK u suradnji s brojnim turističkim zajednicama. Cilj je promocija turističkih destinacija u Primorsko-goranskoj županiji od strane praktikanata iz različitih zemalja svijeta. Radim u turističkoj zajednici Kostrene, to je blizu. Prisustvujem raznim događanjima, fotografiram, snimam i intervjuiram. U Rijeci mi se najviše sviđa Trsatska gradina jer je predivan pogled na grad i ta energija dvorca. Ljudi su ovdje jako dragi, vrlo su otvoreni, vjerojatno više nego u Parizu odakle dolazim. Tamo ljudi nisu toliko prijateljski nastrojeni, ali ovdje je to puno drugačije. Sviđa mi se vaš mentalitet i more koje je tako blizu. Čini se da lijepa slika grada na Riječini nadilazi sve barijere. Još da je pažnje posvetiti industrijskoj baštini, gdje bi joj bio kraj.